Na ovome mjestu stoji već punih 103 godine. Belišćanski stari mlin preživio je dva rata, ali i različite namjene. Kolokvijalno zovemo stari mlin, a službeni naziv joj je samo mlin. To je zgrada koja je izgrađena 1921. godine. Očigledno da naziv govori o njezinoj namjeni, iako ona nije zapravo dugo bila u nekoj upotrebi. Nakon Drugog svjetskog rata zgrada je bila kao dio tadašnjeg kombinata Belišće, korištena je u različite svrhe. Jedan dio je stambeni, ovaj drugi dio se koristio za skladišni prostor i onda u jednom trenutku, evo unazad 10-11 godina, je zgrada postala vlasništvo grada Belišća. Kao zaštićeno kulturno dobro koje je valjalo revitalizirati. Nakon godina pripreme, konačno su se stvorili uvjeti za sveobuhvatnu obnovu prostora. Projektu koji sufinancira naš fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i evo mi smo uspjeli, znači prijavili smo projekt 2022. godine i kroz, znači negdje početkom prošle godine započeli su ovdje i radovi. Kada kažem energetska obnova, onda su to vrlo specifične vrste radova koje se mogu kroz projekt provesti. Radi se o posebnom primjerku industrijske baštine. On je svjedok i simbol industrijskog razvitka grada Belišća i neizostavan element u kulturnom identitetu ovog grada. Njegova spomenička vrijednost proizlazi iz ove specifične funkcije, dakle mlin na valjke, za mljevenje žita, a ta funkcija je odredila i oblikovno-graditeljske karakteristike i nastao jedan zanimljiv spoj jedne moćne građevinske strukture nadopunjene diskretnim arhitektonskim dekorativnim elementima na pročelju. Mlin je obnovljen u potpunosti u poslu vrijednom 606 tisuća eura, a premijerno je predstavljen široj javnosti u subotu uvečer. Namjena prostora je galerijsko-muzejski. Naš muzej grada Belišća će voditi i brigu o ovome prostoru, a kako bismo ga dodatno oplemenili, izrađena je projektna dokumentacija kojom planiramo evo dodatno još ovdje određene sadržaje. Posebice pri tome mislimo na evo ugradnju jednog dizala koje će onda omogućiti naravno dodatno da i osobe sa poteškoćama u kretanju imaju prilike vidjeti evo ovu zgradu koja je doista specifična. Nije trebalo dugo čekati da Belišćanski stari mlin ispuni svoju novu svrhu, pa je svečano otvoren izložbom poznatog hrvatskog umjetničkog fotografa i kipara Stefana Lupina.